Most Mehmed Paše Sokolovića sagrađen je na mjestu gdje je put povezivao Bosnu sa Carigradom iznad rijeke Drine. Ova poznata Carigradska džada je zbog položaja bila spoj različitih historijskih kulturnih utjecaja između Balkana, Osmanskog carstva i Mediterana, između hrišćanstva i islama. Kroz historiju je popravljan više puta, jer su ga pokušali uništiti gubitnici ratova koji su vođeni na ovim prostorima, no nikada im nije uspjelo srušiti ga. Most je do danas zadržao svoj prvobitni izgled. U sredini mosta sagrađen je kauč, dizajniran za odmor putnika. Nasuprot kauča izgrađen je kameni portal, odnosno kapija. Kamen koji je korišten za zidanje mosta je iz mjesta Banja, oko 5 km niz desnu obalu rijeke Drine. Mehmed Paše Sokolovića danas predstavlja jedno od najmonumentalnijih i remek dijela mostogradnje. Na njegovoj historiji je baziran roman Na Drini ćuprija, našeg Nobelovca Ive Andrića.